ljepote. Ponekad u svijetu toliko ljepote da može da se umre. Jer ko u tuzi, ko u ovoj fotografiji, ko u ovom pasažu vremena nije našao nešto lijepo i moćno, taj Bosnu ne poznaje. Upamtite, iza svakog puteljka, krivine, okuke, istrčat će vam veselo dijete, sa kiflom ili bez nje pozdravite ga. Možda ste to vi, izvolite danas.